Vjerojatno ste to već vidjeli, a niste obraćali puno pažnje. Ogroman kamion koji se kotrlja cestom, svi kotači se okreću osim nekoliko koji kao da vise, lebde u zraku, kao da nisu potrebni za podupiranje tako masivnog stroja. Pa ipak, tu su savršeno poravnati, njihovi naplaci sjaje na suncu, ne dodiruju pločnik dok kamion nastavlja svojim putem kao da se ništa nije dogodilo. To je uznemirujući prizor, jer ako postoji nešto što uzimamo zdravo za gotovo, to je da vozilo teško nekoliko desetaka tona treba svaku točku kontakta da bi ostalo stabilno, glatko se kretalo naprijed i podnijelo brutalnu težinu koju nosi na svojim osovinama. Zato pogled na podignute kotače daje dojam da nešto nije na svom mjestu ili, još gore, da gledamo kamion koji je napola sastavljen ili neispravan. A kada pokušamo pronaći brzo objašnjenje, često se pojave ideje koje se u tom trenutku čine smislenima. Smatramo ih rezervnim gumama, sustavom za hitne slučajeve u slučaju puknuća ili improviziranim rješenjem za određene situacije. To su intuitivne, gotovo automatske hipoteze koje ublažavaju neobičnost scene bez potrebe za puno analize. Ali čak i ako se ova objašnjenja na trenutak čine razumnima, nešto se ne slaže sasvim. Ovi kamioni putuju tisućama kilometara na nacionalnim i međunarodnim rutama, prevoze kritičan teret, udovoljavaju strogim propisima i dizajniraju ih inženjeri koji nijedan detalj ne prepuštaju slučaju. Dakle, ako ti kotači postoje, ako su montirani skočnicama, ovjesom i vlastitom strukturom i ako se pojavljuju na gotovo svim modernim kamionima, ne mogu biti tamo slučajno. Ono što vidimo nije greška ili dodatni pribor, već temeljni dio načina na koji kamion upravlja svojom težinom, stabilnošću i sigurnošću. A ako je to slučaj, postavlja se neizbježno pitanje koje otvara vrata ostatku videa. Pitanje koje se čini jednostavnim, ali obuhvaća cijelu logiku dizajna teških tereta. Zašto postoje kotači dizajnirani da ne dodiruju tlo cijelo vrijeme? Prije nego što shvatimo zašto neki kotači kamiona nisu u stalnom kontaktu s tlom, moramo razmotriti mnogo osnovnije, ali daleko važnije pitanje. Što točno ti kotači podupiru? Kamion nije težak u svakodnevnom smislu te riječi. To je mobilna konstrukcija dizajnirana za prijevoz i kontrolu masa, koje potpuno nadilaze našu svakodnevnu intuiciju o težini i koje se ne mogu shvatiti kao jednostavno uvećana verzija automobila. Kamion, čak i prazan, lako može težiti između 7 i 12 tona. Samo kabina, šasija, motor i sustavi koji ga održavaju u pokretu. Kada je poluprikolica pričvršćena i natovarena, cijeli sklop lako može premašiti 40 tona, a u posebnim konfiguracijama ili industrijskim primjenama ta se brojka može popeti i više. Ova masa nije stacionarna, ne počiva na fiksnim temeljima, kreće se, koči, okreće, ubrzava i prilagođava se terenu u stvarnom vremenu, čineći težinu aktivnom silom kojom se mora stalno upravljati. Ovdje kotači prestaju biti samo gumeni krugovi i postaju kritične strukturne točke, jer svaki od njih djeluje kao stup koji podupire dio težine kamiona, prenoseći je na tlo i omogućujući kamionu da ostane stabilan. Ako kotač nosi veće opterećenje nego što je predviđeno, ne samo da se brže troši, već ugrožava i ovjes kočnice upravljanje i, u ekstremnim slučajevima, integritet samog vozila. Kod kamiona ravnoteža nije stvar udobnosti, to je sigurnosni zahtjev. Ono što mnogi ljudi ne shvaćaju jest da težina kamiona nije ravnomjerno ili automatski raspoređena. Nije jednostavno koncentrirana na jednom kraju ili ravnomjerno raspoređena među svim kotačima, jer svaka osovina nosi precizno izračunato, specifično opterećenje, a ta raspodjela može varirati ovisno o tome kako je teret raspoređen unutar poluprikolice, težini koja se prevozi, nagibu terena ili čak o tome kako vozilo koči ili ubrzava. Samo pomicanje palete samo nekoliko metara unutar poluprikolice može značajno promijeniti opterećenje na određenoj osovini. Zato postoje zakonska ograničenja osovinske težine, ne samo radi zaštite kamiona, već i kolnika i infrastrukture,
jer cesta nije projektirana da izdrži koncentrirana opterećenja u jednoj točki, a preopterećena osovina može oštetiti asfalt, uzrokovati deformacije i povećati rizik od mehaničkih kvarova. U većini zemalja ta se ograničenja mjere u nekoliko tona po osovini, a njihovo prekoračenje, čak i relativno malo, može značajno povećati trošenje ceste. U mnogim slučajevima prekoračenje dopuštene težine ne rezultira samo značajnom kaznom, već i neposrednom obvezom preraspodjele tereta ili imobilizacije vozila prije nastavka vožnje, upravo zato što rizik nije teoretski, stvaran je. I tu nastaje prava složenost problema. Zamislite dakle vozilo koje može prijeći iz praznog u potpuno natovareno za nekoliko sati, putuje različitim rutama, suočava se s promjenjivim vremenskim uvjetima, a ipak mora održavati svoju težinu unutar vrlo preciznih ograničenja. Svaki kotač, svaka osovina i svaka točka oslonca moraju ispunjavati svoju točnu funkciju, ni više ni manje, kako bi cijeli sustav radio kako treba. I u ovom trenutku pojavljuje se ključna ideja koja nas dovodi do srži videa. Ako je težina toliko ključna i svaki kotač igra kritičnu ulogu, onda broj kotača, njihov položaj i njihov kontakt s tlom ne mogu biti proizvoljni. Ne mogu se definirati nasumično ili dizajnirati isključivo za jedan scenarij. Jer ako nekoliko pogrešno postavljenih kilograma već može promijeniti ponašanje kamiona, kako se vozilo koje može tako drastično mijenjati svoj teret može prilagoditi bez prekoračenja vlastitih strukturnih ograničenja? I prije svega, kakvu ulogu ti kotači, koji na prvi pogled izgledaju kao da nikada ne dodiruju tlo, igraju u toj prilagodbi? Kamion se ne može prilagoditi težini koju nosi samo grubom silom, niti krustom šasijom koja sve ravnomjerno podupire, jer vozilo koje prevozi desetke tona ne funkcionira kao čvrsti blok, već kao zglobni sustav nosača koji raspoređuju teret kroz vrlo specifične točke. A te točke su osovine, prava okosnica kamiona, strukture koje određuju koliko težine može nositi, kako se ponaša na cesti i koliko je siguran u svakom manevru. Za nekoga tko je vozio samo automobile, riječ osovina čini se kao malo više od šipke koja spaja dva kotača, ali na kamionu je to puno više od toga. Osovina je kompletan modul s nosivošću, ovjesom, kočnicama, prigušenjem i strukturnim ograničenjem koje se nikada ne smije prekoračiti. Jer svaka osovina je dizajnirana da podnese točan broj tona, ni više ni manje, a ta ograničenja određuju kako kamion mora nositi, raspodijeliti i upravljati vlastitom težinom. Svaka osovina je stup koji podupire dio pokretne zgrade, a ako jedan od tih stupova primi veće opterećenje nego što bi trebao, cijeli sustav postaje ranjiv. Ono što komplicira stvari jest to što se težina ne raspoređuje intuitivno. Kotači i osovine ne rade svi jednako, a raspodjela opterećenja se ne događa automatski između njih. Zapravo, položaj tereta unutar poluprikolice mijenja pritisak na svaku osovinu, a nekoliko metara dalje naprijed ili natrag može značiti tisuće dodatnih kilograma na prednjoj ili stražnjoj osovini. Stoga, kamion može biti savršeno unutar ukupne dopuštene težine po zakonu, a ipak ne biti u skladu s propisima, jer jedna od njegovih osovina prelazi zakonsko ograničenje opterećenja. Ova se situacija prati posebnim vagama za svaku osovinu i može rezultirati bilo čime, od kazni do obveze preraspodjele tereta prije nastavka vožnje. Ta ograničenja nisu vidljiva golim okom, ali određuju apsolutno sve. Postoji fizičko ograničenje koje definira koliko opterećenja osovina može podnijeti bez deformacije i operativno ograničenje koje utječe na trošenje kočnica i guma kada su izložene većem opterećenju nego što je potrebno. Osim toga, postoji strukturno ograničenje koje utječe na stabilnost i odziv kamiona u zavojima, kočenju ili neravninama, te zakonsko ograničenje koje se ne može prekoračiti bez specifičnih posljedica. Stoga i vozač i tvrtka moraju biti svjesni tih vrijednosti, budući da je svaka osovina dio ravnoteže koja održava kamion upravljivim i sigurnim.
Jasan primjer stavlja ovu ideju u perspektivu. Kada je teret postavljen previše naprijed na prikolici, prednja osovina može podnijeti dodatnu težinu, što utječe na upravljivost kamiona, čini ga sporijim pri skretanju i povećava trošenje upravljača. Suprotno tome, ako je pomaknut previše unatrag, prijanjanje pogonske osovine se smanjuje, a kamion može proklizavati na nagibu ili izgubiti stabilnost u brzim zavojima. Čak i loša bočna raspodjela može dovesti do rizika od prevrtanja, jer je nekoliko pogrešno postavljenih tona dovoljno da debalansira cijelo vozilo. I tada se postavlja pravo pitanje. Kamion može prijeći iz praznog u potpuno natovaren za nekoliko sati, a ta promjena potpuno mijenja način na koji se teret raspoređuje po osovini unutar strogih ograničenja koja se ne mogu prekoračiti. U tom kontekstu, kako kamion prilagođava vlastitu arhitekturu, mijenjajući broj aktivnih točaka oslonca, bez zaustavljanja ili fizičke promjene svoje strukture? Pitanje se na prvi pogled čini nemogućim za odgovoriti bez zamišljanja kamiona koji se rastavlja poput mehaničke slagalice, ali stvarnost je puno elegantnija. Kamion može prilagoditi svoju arhitekturu, mijenjajući broj točaka oslonca koje koristi i način raspoređivanja težine, jer je opremljen nečim što većina ljudi nikada ne primijeti, čak ni kada je točno ispred njih. To su podizne osovine, potpune osovine koje se mogu podići ili spustiti ovisno o tome što kamion prevozi u bilo kojem trenutku. One nisu ukrasni elementi ili rezervne gume, već aktivni dio sustava koji omogućuje kamionu da prevozi više kada je potrebno i smanjuje habanje kada cijela njegova struktura nije potrebna. Podizna osovina funkcionira kao prilagodljiva točka oslonca. Montirana je kao i svaka druga osovina s kotačima, kočnicama i ovjesom, ali se može podići kada je kamion prazan ili prevozi lagani teret, tako da ti kotači više nisu u kontaktu s tlom. To nije mana u dizajnu ili nedostatak podešavanja, već ponašanje koje je od samog početka zamišljeno. Kada se teret poveća ili kada propisi zahtijevaju ravnomjerniju raspodjelu težine, ta se osovina automatski ili po nahođenju vozača spušta, množeći dostupne kontaktne točke i smanjujući opterećenje na svaki aktivni kotač. Postojanje ovih osovina ne proizlazi iz jedne potrebe, već iz nekoliko preklapajućih zahtjeva. Prvo, kamion rijetko radi pod istim uvjetima. Može krenuti potpuno natovaren i vratiti se prazan ili prevoziti glomaznu, ali laganu robu ili kompaktne i vrlo teške terete, što zahtijeva prilagodbe kontaktnih točaka na svakom putovanju. Tome se dodaje i poštivanje propisa o osovinskoj težini, koji su strogi u gotovo svakoj zemlji i ne dopuštaju prekoračenja, bez obzira na ukupnu težinu vozila. To zahtijeva preciznu raspodjelu tereta kako bi se izbjeglo prekoračenje granica svake kontaktne točke. Konačno, tu je i operativna učinkovitost, jer držanje kotača na cesti kada nisu potrebni rezultira većom potrošnjom goriva, povećanim trošenjem guma i nepotrebnim opterećenjem sustava koji bi mogli trajati puno dulje kada bi se koristili samo kada je to apsolutno potrebno. Da bismo to jasno razumjeli, zamislimo jednostavan slučaj. Kamion napušta skladište natovaren s 30 tona robe težinom koja obično zahtijeva da sve osovine budu na tlu kako bi se teret sigurno i legalno rasporedio. Stiže na odredište, potpuno istovaruje i vraća se prazan. Na ovom povratnom putovanju, držanje svih osovina na tlu više ne nudi nikakvu prednost. Naprotiv, povećava otpor kotrljanja i prisiljava svaki kotač da se nepotrebno okreće. U tom trenutku podizna osovina se podiže, a kamion se kreće naprijed uz potporu samo osovina koje su mu zapravo potrebne, štedeći gorivo i spriječavajući trošenje. Kada se ponovno utovari, ta se osovina ponovno spušta i stupa na snagu, bez da se kamion mora zaustaviti ili fizički modificirati svoju strukturu. Ovaj se princip primjenjuje na različite načine ovisno o dizajnu vozila. Postoje različite vrste podiznih osovina ovisno o regiji i konfiguraciji kamiona. Neke se nalaze ispred pogonske osovine, druge iza nje,
a treće su dio same poluprikolice. Način na koji rade također se razlikuje. Neke se osovine automatski podižu pomoću senzora tlaka koji detektiraju teret koji se prevozi, dok druge omogućuju vozaču da odluči koje će osovine ostati aktivne u svakoj situaciji. Bez obzira na te razlike, sve one služe istoj bitnoj funkciji. Omogućiti kamionu više kontaktnih točaka kada je potrebno, a manje kada nije. To također ispravlja uobičajenu zabludu. Ti podignuti kotači koje vidite nisu rezervne gume. Nisu tu za svaki slučaj, niti se koriste samo u hitnim slučajevima. To su potpuno funkcionalni sustavi koji su dio konstrukcijskog dizajna kamiona i izravno utječu na sigurnost, učinkovitost i zakonitost prijevoza. Sada kada razumijemo kako kamioni mogu podizati ili spuštati osovine ovisno o situaciji, pozornost se prebacuje na drugo ključno pitanje. Ako vozilo može mijenjati koliko kotača koristi u bilo kojem trenutku, koliko mu je zapravo potrebno za rad i zašto vidimo konfiguracije s toliko kotača ukupno. Na prvi pogled može se činiti pretjeranim, kao da je ostalo materijala ili kao da su inženjeri uobičajeno dodavali dodatne kotače, ali kada shvatite kako se težina raspoređuje i kako se teret stalno mijenja, logika iza tog broja postaje jasna. Kamion ne koristi uvijek isti broj kotača u kontaktu s tlom. Broj aktivnih kotača mijenja se ovisno o težini koju prevozi, a također i o konfiguraciji vozila. Kada je prazan, treba mu manje točaka kontakta jer mu je masa puno manja, a kotrljanje s previše kotača u kontaktu s kolnikom samo stvara otpor, habanje i nepotrebnu potrošnju goriva. S druge strane, kada je opterećen, posebno blizu zakonske granice, potrebno je da sve aktivne osovine budu na tlu kako bi se težina ravnomjerno rasporedila i spriječilo preopterećenje bilo koje određene osovine. Stoga broj kotača u upotrebi u bilo kojem trenutku nije fiksan. On je dinamičan. Konfiguracije se enormno razlikuju između zemalja i tipova kamiona. U najjednostavnijim izvedbama kruti kamion može raditi samo s 2 osovine kada je namijenjen za umjerena opterećenja. Kako se zahtjevi povećavaju, pojavljuju se složenije konfiguracije poput zglobnih kamiona koji vuku poluprikolicu i raspoređuju svoje osovine između tegljača i prikolice. Na dugim rutama uobičajeno je pronaći kombinacije s nekoliko osovina na poluprikolici i drugima na samom kamionu, a kod težih primjena dodaju se dodatne osovine sprijeda ili straga kako bi se povećala nosivost i bolje rasporedila težina. U svim slučajevima logika je ista. Sve ovisi o vrsti tereta, načinu na koji ga treba rasporediti i propisima koji određuju koliko kilograma svaka osovina može pojedinačno podnijeti. Rješavanje problema jednostavnim korištenjem nekoliko velikih kotača nije održiva opcija, jer svaka osovina ima određeno ograničenje opterećenja, a također i zakonsko ograničenje. Bez obzira na to koliko su kotači robusni, ako jedna osovina primi preveliki pritisak, kolnik se oštećuje, kočnice se pregrijavaju, kamion gubi stabilnost i rizik se povećava. Stoga rješenje nije u smanjenju broja kotača, već u boljoj raspodjeli tereta dodavanjem točaka oslonca. Kada je kamion natovaren, korištenje više osovina i kotača omogućuje ravnomjerniju raspodjelu snage, čineći vozilo sigurnijim, posebno tijekom kočenja, skretanja i složenih manevara. Nisu svi kotači na istoj funkciji. Kotači pogonske osovine su ključni jer prenose snagu motora na tlo i nikada se ne podižu s tla. Bez njih se kamion jednostavno ne bi pomaknuo. Kotači prednje osovine osiguravaju upravljanje i stabilnost, a također se nikada ne podižu s tla. Međutim, kotači pomoćne osovine, posebno oni na poluprikolici ili stražnjem dijelu krutog kamiona, mogu se podići kada to teret dopušta. Igraju ključnu ulogu pri prijevozu teških tereta, ali postaju nepotrebni kada kamion putuje prazan ili lagano natovaren. Ključ nije u tome da imate više kotača, već u korištenju svakog od njih u pravo vrijeme. A kada cijeli ovaj sustav ovisi o ispravnom odabiru kada koristiti svaku osovinu, postavlja se neizbježno pitanje.
Ako kamion može podizati ili spuštati kotače ovisno o teretu, što se događa kada se ti kotači nepravilno koriste ili dodirnu tlo u krivo vrijeme? Odgovor je jednostavan. Podizna osovina izvrstan je alat kada se pravilno koristi, ali kada se nepravilno koristi, može dovesti do nestabilnosti, preranog trošenja, mehaničkih opasnosti, pa čak i pravnih problema. To je zato što nije samo dekorativni element na kamionu, već komponenta koja zapravo modificira nosivu strukturu. Prije rasprave o ograničenjima, važno je razumjeti specifične prednosti koje ovaj sustav nudi kada se pravilno koristi. Jedna od najočitijih je smanjeno trošenje. Svaki kotač koji ne dodiruje tlo je kotač koji se ne troši. Kada kamion putuje prazan, podizanje osovina smanjuje broj guma izloženih stalnom trenju, smanjuje opterećenje ovjesa povezanog s tom osovinom i omogućuje kočnicama povezanim s tim kotačima da se odmore. Na dugim putovanjima, gdje kamion može prijeći 1000 km bez tereta, ova razlika se prevodi u znatno dulji vijek trajanja svih ovih komponenti. Druga prednost je ušteda goriva. Manji broj kotača u kontaktu s kolnikom znači manji otpor kotrljanja, a taj otpor jedan je od najvećih čimbenika koji utječu na potrošnju goriva teškog vozila. Kamion koji se vraća prazan s podignutim osovinama treba manje energije za kretanje naprijed i postaje učinkovitiji, posebno na monotonim, dugim rutama. Tijekom godine dana ova razlika predstavlja ogromne uštede za prijevozničke tvrtke. Treća prednost je zakonska. Svaka zemlja ima specifična ograničenja osovinske težine, a prekoračenje tih ograničenja može rezultirati kaznama, zapljenama i obvezom preraspodjele tereta prije nastavka vožnje. Spuštanje pomoćnih osovina kada je kamion natovaren omogućuje pravilnu raspodjelu težine na više točaka oslonca, održavajući vozilo unutar propisa. Bez podiznih osovina mnogi tereti jednostavno se ne bi mogli prevoziti bez prekoračenja zakonom dopuštenih ograničenja. Četvrta prednost je upravljivost. Kada se kamion kreće gradovima, dokovima ili skladištima s ograničenim prostorom, podizanje pomoćnih osovina smanjuje efektivnu duljinu dijela koji je u kontaktu s kolnikom, omogućujući uža zaokretanja. To je posebno korisno tijekom manevara parkiranja ili utovara i istovara, gdje svaki centimetar radijusa okretanja može značiti razliku između čistog manevra i udara u prepreku. No iako ovaj sustav nudi jasne prednosti, ima i vrlo specifična ograničenja. Podizna osovina ne može zamijeniti pogonsku osovinu, povećati vuču kamiona ili mu omogućiti prijevoz više tereta nego što je zakonski dopušteno. Također, ne transformira vozilo u terensko vozilo, ne ispravlja lošu unutarnju raspodjelu opterećenja, niti eliminira potrebu za pravilnim održavanjem. Njegova je funkcija mnogo specifičnija, pružiti potporu kada je potrebna i uvući se kada nije, uvijek unutar granica definiranih i inženjerskim načelima i važećim propisima. Zloupotreba može dovesti do ozbiljnih problema. Ako se natovareni kamion kreće s jednom podignutom osovinom, sva ta težina koncentrirana je na osovine koje su u kontaktu s tlom, što dovodi do preopterećenja, povećanog trošenja, većeg rizika od probijanja guma i primjetnog povećanja nestabilnosti tijekom zavoja ili naglog kočenja. U suprotnom ekstremu, ako se kamion kreće prazan s previše osovina na tlu, potrošnja goriva se povećava. Gume se nepotrebno troše, a upravljivost je ugrožena. U zahtjevnim manevrima, poput vrlo uskih zavoja pri maloj brzini, spuštanje pomoćne osovine može stvoriti prekomjerni otpor okretanju i uzrokovati da kamion izgubi potrebnu fluidnost za normalno manevriranje. Postoje stvarni slučajevi kažnjavanja kamiona u prometnim zaustavljanjima zbog podizanja jedne osovine dok su prevozili teret koji je to zahtijevao, a također i situacije u kojima je nepravilna upotreba sustava uzrokovala ubrzano trošenje jedne osovine, što je rezultiralo preranim kvarom kočnica ili guma. Alat je izuzetno koristan, ali samo kada se koristi razumno. Zasad se sustav čini jasnim,
ali i dalje postoji ključna točka. Ako postoje dobro definirane prednosti, ograničenja i rizici, tko odlučuje kada podići ili spustiti osovinu i kako održati pravilnu ravnotežu kamiona na cesti koja se stalno mijenja? Kada govorimo o podiznim osovinama, obično razmišljamo o inženjerskim i upravljačkim sustavima koji ih omogućuju da rade. Međutim, sve to postaje besmisleno ako za volanom nema nekoga tko je sposoban to ispravno interpretirati i koristiti. Kamion ne odlučuje sam kada podići ili spustiti osovinu, niti percipira težinu na površini ceste kao što to čini osoba. Vozač je taj koji transformira dizajnirani mehanizam u sigurno, učinkovito i stabilno ponašanje. Ovaj prijelaz između teorije i prakse razlikuje istinski kontrolirano vozilo od stroja koji izvršava samo automatske naredbe, jer se na cesti kontekst mijenja iz minute u minutu, a vozačeva interpretacija terena, vremena i tereta određuje hoće li kamion raditi u njihovu korist ili protiv njih. Iskusni vozači znaju da vožnja kamiona nije samo ubrzavanje, kočenje i skretanje. Zapravo se radi o upravljanju delikatnom ravnotežom između težine, snage i trakcije, gdje svaka osovina, bez obzira dodiruje li tlo ili ne, ima specifičnu ulogu. Na primjer, kada je kamion prazan, samo podizanje osovina nije dovoljno za smanjenje trošenja, jer je težina koncentrirana na manje kotača, mijenjajući način na koji se vozilo ponaša u zavojima, tijekom kočenja ili na neravnim površinama. Slično tome, spuštanje svih osovina čim se teret natovari nije učinkovito, jer je svaka raspodjela tereta drugačija, a ponašanje kamiona nije definirano u jednom trenutku. U praksi, vozači često prilagođavaju sustav nakon što prijeđu nekoliko metara vođeni osjećajima koje je teško opisati, poput blagih vibracija, sporih reakcija pri okretanju upravljača ili malih pomicanja prikolice na šasiji. To su znakovi koji se ne pojavljuju ni u jednom priručniku i uče se tek kroz godine stvarnog iskustva. Jedan od najčešćih scenarija događa se pri napuštanju logističkog centra s natovarenim kamionom. Čak i ako vaga potvrdi da je ukupna težina unutar zakonske granice, vozač može primijetiti da je pogonska osovina previše opterećena i odlučiti spustiti dodatnu osovinu kako bi poboljšao prijanjanje, posebno ako kreće na uzbrdici ili ako je površina mokra. Drugi uobičajeni scenarij događa se na dugim rutama kada kamion putuje prazan, a vozač podiže osovine kako bi smanjio potrošnju goriva. Međutim, pri približavanju urbanom području mogu spustiti jednu osovinu kako bi postigli stabilnost na sporim zavojima ili kružnim tokovima, budući da držanje previše podignutih osovina tijekom uskih manevara može generirati naglo upravljanje koje je neiskusno, oko teško bi primijetilo. Postoji i suprotan slučaj, kada neiskusni vozač ostavi podignutu osovinu u situaciji u kojoj bi trebala biti spuštena. U ovom scenariju, opterećenje je koncentrirano na manje kotača nego što je potrebno, što uzrokuje nepotrebno trošenje guma koje su u kontaktu s cestom. Iako se razlika može činiti minimalnom, tijekom nekoliko kilometara ona se pretvara u 1000 kilometara akumulirane štete. Postoje čak i situacije u kojima se izriču kazne za preopterećenje određene osovine, ne zato što kamion prelazi ukupnu dopuštenu težinu, već zato što je raspodjela opterećenja bila netočna i osovina koja nosi teret bila je preopterećena. Ovo je problem koji se može izbjeći u sekundama podešavanjem koje iskusan vozač obično odmah primijeti. Iskustvo je također vidljivo u složenijim situacijama. Na šljunčanim cestama s rastresitom, neasfaltiranom površinom, podizanje osovine može poboljšati upravljivost, ali samo kada je površina ceste stabilna. Nešto slično se događa na dugim uzbrdicama. Razuman vozač mogao bi odlučiti spustiti osovinu kako bi povećao kontakt s tlom i stekao kontrolu, čak i znajući da to malo povećava potrošnju goriva. Daleko od toga da je pogreška, ovaj izbor pokazuje iskustvo, jer daje prioritet sigurnosti nad trenutnom učinkovitošću.
U konačnici, cesta dokazuje da podizne osovine nisu moderni trik ili ekstravagantni dodatak, već alat koji pojačava vozačevu vještinu, proširenje njihove prosudbe i način prilagodbe kamiona svakoj situaciji koju cesta predstavlja. I taj kriterij, daleko od toga da je sporedan detalj, ono je što omogućuje kamionu teškom 10 tona da se ponaša s glatkoćom, preciznošću i stabilnošću koju zahtijevaju tereti ruta. Kad smo započeli ovo putovanje, pitanje se činilo jednostavnim, ali sada, nakon što smo ispitali svaki njegov sloj, isto pitanje više ne zvuči tako naivno. Shvatili smo da se ne radi o dodatnim kotačima, čudnom dizajnu ili tvorničkom hiru, već o sustavu dizajniranom tako da vozilo teško 10 tona može raditi s preciznošću, učinkovitošću i sigurnošću u uvjetima s kojima se automobil nikada ne bi suočio. Također smo vidjeli da ti podignuti kotači nisu ukras ili sekundarni dodatak, već dio fleksibilne logike koja omogućuje kamionu da se prilagodi stvarnom opterećenju putovanja. Jer osim senzora, gumba i automatiziranih sustava, i dalje je ljudska procjena ta koja odlučuje kada podići, kada spustiti, kada zaštititi gume i kada se pripremiti za komplicirani manevar. Sustav nije dizajniran da zamijeni vozača, već da im pruži bolje alate i omogući da im rad bude sigurniji i učinkovitiji. Sada kada znamo, gotovo je nemoguće ponovno gledati na kamion na isti način. Gdje smo nekad vidjeli puno kotača, sada vidimo svrhu. Gdje smo nekad vidjeli strukturu, sada vidimo dizajnerske izbore. I gdje smo nekad vidjeli nešto što se činilo suvišnim, sada razumijemo da svaki dio ima funkciju i da je teško transportno inženjerstvo u mnogim aspektima preciznije nego što se čini. Ako ste zainteresirani za nastavak otkrivanja kako strojevi koji pokreću svijet zapravo rade, od najvidljivijih detalja do tajni koje gotovo nitko ne objašnjava, pozivam vas da se pretplatite i pridružite nam se za nadolazeće videozapise. Svaki tjedan istražujemo što se krije iza ovih divovskih vozila koja putuju 1000 kilometara i održavaju naš svakodnevni život, a da to ni ne primjećujemo. Ono što dolazi još je zanimljivije, a ovo putovanje tek je počelo.